se što skore odnosi svi. Jer je to mi smatram interes svih grada Zagreba, ali isto tako i korisnika mjera. Jer ovo neizvjesnost mislim da nije dobro za nikoga. S druge strane, ukoliko odluka suda bude nepovoljna za grad Zagreb, ukoliko to jest, ukoliko bi sud, mislim upravni sud možda, želim prejudicirati, tvrdi da je ta odluka bila nezakonita, to će biti jedan vrlo, vrlo ozbiljan presedan i za nacionalnu politiku i za sve druge gradske politike, jer će onda trebati isto tako vidjeti šta to znači za sve one zakone koje mijenja primjerice sadašnja vlada, gdje se različite naknade smanjuju, ukidaju i tako dalje. Ukoliko se zauzme takvo stajalište. To će biti, znači da li onda uopće demokratski izabrana vlast ima pravo smatrati mijenjati politiku koju smatra da će i da nije u skladu sa nečime što bi trebalo itekako biti pravo svakog djeteta, to je da idu u dječji vrtić. I da ima dovoljno dječjih vrtića za to da djeca